Poštovane gospođe i gospodo, dozvolite mi da vam zahvalim na odazivu na ovu preskonferenciju Kluba zastupnika SDSS-a na kojoj ću govoriti o materijalnom položaju sudaca u Republici Hrvatskoj kao jednoj od pretpostavki jačanja, institucionalnog jačanja u djelovanju pravosuđa i pravosudnih institucija. U prvom redu mislimo na sudove prvoga stupnja, bez obzira da li se radi o građanskim, trgovačkim ili upravnim sudovima. Dakle, neovisno o tome što u našoj javnosti postoji percepcija kako je pravosuđe jedna od ozbiljnih izvora teškoća u funkcioniranju i ostvarivanju zakonitosti i pravednosti, i neovisno o tome što istraživanja poput Eurobarometra pokazuju da je niska i negativna percepcija neovisnosti pravosuđa u odnosu prema politici, smatramo da je iznimno važno i značajno da se posvetimo temi osiguravanja pretpostavki upravo neovisnosti pravosuđa. Jedna od pretpostavki neovisnosti pravosuđa jeste pravedna nagrada za rad, pravedna zarada za ono što suci trebaju zaraditi i što zarađuju, kako bi se povećala ukupna motiviranost, učinkovitost, i kako bi i suci, poput drugih kojima je vlada u proteklom razdoblju povećala bilo mirovine, bilo socijalne naknade, bilo dječji doplatak i povećala plaće državnim službenicima, liječnicima, učiteljima, dižući prosječne mirovine, prosječne, medijalne i minimalne plaće. To se u slučaju pravosuđa i sudaca prvoga stupnja nije dogodilo i ne događa se. Od 2009. godine njihove plaće su praktički zamrznute. I njihove plaće, koje su određene zakonom o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnostnika, su takve da njihova osnovica koja je definirana tim zakonom uz postojeći koeficijent zapravo tu plaću drži zamrznutom od 2009. godine, pa praktički do danas. Neovisno o rastu inflacije, neovisno o promjenama u visini plaća kod drugih, to u slučaju sudaca prvoga stupnja se nije dogodilo. Stoga, smatramo da je neophodno da se tu dogodi promjena i da oni koji predstavljaju bazu pravosudnog sistema u Republici Hrvatskoj i koji nemaju pretpostavki da zarade veću plaću kroz sistem napredovanja na više sudove, trebaju dobiti adekvatnu zaradu i trebaju im biti osigurana adekvatna zarada. Prijedlog kako da se to uradi iznijela je Udruga hrvatskih sudaca nedavno. Taj prijedlog smatramo razboritim i treba ga saslušati, treba ga uzeti u razmatranje i treba učiniti sve
da plaće sudaca porastu u skladu sa onim što oni ističu kao osnovne pretpostavke. Dakle, prva osnovna pretpostavka jeste da se kao osnovica plaće utvrdi prosječna bruto plaća mjesečna koju zarade ljudi koji djeluju u pravnim službama u Republici Hrvatskoj, koji djeluju u pravnim poslovima i na pravnim poslovima u Republici Hrvatskoj, i da se k tome visina plaće dodatno indeksira s obzirom na visinu rasta cijena i rasta životnih troškova, odnosno porasta inflacije. Zatim, da se, kao što je to Ministarstvo pravosuđa već počelo razmatrati u svojoj radnoj skupini za usklađivanje plaća u sudstvu, a to je da se utvrde platni razredi od prvog do petog razreda i da ti platni razredi budu formirani na osnovi petogodišnjeg perioda. Kako bi oni koji ne odlaze na više sudove i ostaju djelovati u sudovima prvog stupnja, mogli imati dužinu radnog staža kao osnovu za porast njihovih plaća, pri čemu ne treba izgubiti iz vida da se upravo na tim sudovima, pred tim sudcima, u njihovim sudnicama primaju stranke, održavaju ročišta, donose i obrazlažu presude. I da o kvaliteti tog posla ovisi to kako će i na koji način postupati viši sudovi. Zanemarivanjem, zapostavljanjem sudaca prvoga stupnja, mi zapravo doprinosimo tome da naše pravosuđe nema adekvatnu profesionalnost, nema adekvatnu motiviranost, nema adekvatnu efikasnost. Iz tog razloga, kao klub, smatramo da je neophodno da ministarstvo, koje je već krenulo u izradu modela kako da to učini, ozbiljnije sasluša i primi na razmatranje prijedloge koje iznosi Udruga hrvatskih sudaca. Kad to uradi, onda mislim da će svatko moći, a to znači i ministarstvo, i vlada, i sabor, a i Udruga hrvatskih sudaca sama, inzistirati na tome da je neophodno pojačati profesionalnost, neobično važno pojačati etičnost i neobično važno ustanoviti valjan sistem kontrole u izvršavanju obaveza, vremenskim rokovima za završetke pojedinih spisa ili završetke pojedinih sudskih procesa. I na taj način učiniti pravosuđe i pravosudne institucije efikasnijim i pravednijim u odnosu na zakonitost onih koji su uključeni u sporove. Dakle, to se odnosi na suce prvoga stupnja, ali isto tako se odnosi i na službenike koji rade na tim sudovima. Dakle, na savjetnike, na daktilografkinje, zapisničarke, koje također trebaju imati adekvatnu zaradu kako bi ostali na sudovima. Kako ne bi otišli u neke druge službe, kao što već odlaze, zbog toga što tamo mogu dobiti veću plaću. I još jednom želim napomenuti, kao što to nije slučaj niti na državnom odvjetništvu, niti na sudovima prvog stupnja, nažalost, opremljenost naših sudova, uvjeti rada naših sudaca, zapisničarki i sudskih savjetnika su daleko od zadovoljavajući. Bilo da je riječ o potrebnoj elektronskoj opremi, bilo da je riječ o dostupnosti pravnih dokumenata. Neobično je da čujemo da jedan portal na kojem se mogu naći svi relevantni
pravni spisi, kao što je IUS, nije na raspolaganju sucima besplatno i njihovim kancelarijama. To je nešto sasvim neobično u današnje vrijeme. I može, ako je istina, čudi me da je tako, da tako nešto postoji kao problem kad su posredi suci i sudovi. Drugim rječima, da bi smo s pravom mogli tražiti veće i bolje rezultate unutar pravosuđa, veću neovisnost, veću i snažniju profesionalnost, neophodno je da ljude koji još od prije 2009. godine nisu imali nikakvih povećanja plaća, čija osnovica plaće nije ni na koji način rasla, koji nemaju najčešće nikakvih drugih izvora prihoda kao što imaju neki drugi, da se to počne promijeniti. Još bih na kraju rekao, neobično je da sudski savjetnici na višim sudovima, kao što je Vrhovni sud, imaju veće plaće nego što imaju predsjednici županijskih sudova. Dakle, ne želim podcjenjivati ničiji rad, niti reći da je nečiji rad manje vrijedan, ali je sasvim sigurno da je neophodno, da bi se pojačala bolje vođenje i upravljanje sudovima, da je neophodno da se vodi računa o tome da suci budu adekvatno plaćeni.